Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras imam jednog izuzetno zanimljivog gosta. On kaže da je i po rođenju i po ubeđenju Srbin. E sad, po rođenju mi ne možemo da biramo gde ćemo se roditi, ali tako, ali po ubeđenju možemo da budemo šta god. Eto, on je izabrao da bude Srbin i meni je u stvari taj deo po ubeđenju najzanimljiviji. Moj gost večeras gospodin John Bosnić, novinar i politički aktivista. Dobro večer, dobro došli. Dobro večer. Hvala. Evo kad kažete Srbim po ubeđenju, to stvarno lepo zvuči. Ja ne znam da li ste uh, čuli za našeg slikara i velikog filozofa, nije naravno među nama, već dugo Dragoša Kalejića koji kaže da je biti Srbin, je srubin, moj jel tako? Jeste, Nisam mi smo znala. Eto pre emisije nismo pomenuli Dragoša pa sjajno, eto da, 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 i ta da. tema može da se nametne ovako. Ovo, koji kaže da je biti Srbin ovako lepo, ali teško. E, vi to osjećate ovaj, na svojoj koži, ja mislim, i više nego drugi. Ja Rađeni ne bih u... toliko teško uh, da se deklariše kao Srbin, ali da se brani kad ta deklaracija praviš ispred onih ko su protiv Srba, dobro, Jeste, dobro. Je, ja ne bih rekao da je teško, da je interesantno. Raz, je. razumem. E, pa, evo samo gledalci upoznam, možda ne znaju, mada vas svi evo, već znaju. Vi ste ovdje od svoje 48. godine, rođeni ste u Kanadi, ali ste da. se vratili u Srbiju da vam bude baza, kako ste mi rekli, da, da. Tako, od 48. Pa, godine. Deca su krenuli iz škola. Uh, uh -huh. mi, bio sam o 18 godina u Japan. Uh, imam dva sina, Pavle i Dušan, i mm -hmm. uh, oni su krenuli školovanje u, u Japan. I vidio sam da to ne bi bilo odlično rješenje, mm -hmm. Zapadnici ko tamo živi, mm -hmm. ko se školuje tamo, nikada ne, ne znaju iz kude dolazi. Mm -hmm. Koji je tvoj um, baza, kako ja bih rekao. Uh, oni su krenuli uh, vrtić ili obdanište u, u Tokiju, a posle toga smo se vratili iz uh, Azije do uh, Washington. Dobio sam posla, mm -hmm. tamo sam bio neki vrste savjetnik i konsultant u Washington. I uh, iz Washington smo prošli u Kanadi, na pola godine. A iz Kanade sam odlučio da bi, bilo, da bi bilo bolje da oni dolaze ovdje da da, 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 da da uđe u školu ovdje u Beograd ili u Srbiju bilo gdje. Vi ste potomak srpskog imigranta, jel' tako, koji je bio u kraljevoj vojsci u Jugoslaviji. je Da. Otac zanimljivo. mi je preživio rat, jedva je preživio i jedan od retke preživilaca svoj uh -huh. a, batajon od 700 ljudi manje nego 10 su preživjeli i uh, on, je, on je stigao prvo u Italija iz Italije je otišao u Švajcarskoj i Švajcarskoj dobio je stipendiju da ide u Montrealu, u Kanadi i tamo mm -hmm. je se upoznao samo moja majka pokojna majka pokojni otac mm -hmm. oni se su upoznali u Montrealu i uh, tamo se suvenčali, venčali, ja sam rođen u istočni Kanade i odrastao sam u Kanadi, na tom pokrajina New Brunswick, Novo Brunswick, mm -hmm. a, a, nije imao ni jedan drugi Srbin. Samo jedini Srbin je bio moj otac. I to znači, do kada sam imao 12 ili 14 godina, ni jedan Srbin nije ni došao do, mm -hmm. do ta provincija i uh, tako nisam za, za koga da pričam srpski. Moja majka je polovina lužička srpkinja, ali njena familija su bili asimilirani pre, od sada pre 200 godine. Mm -hmm. Oni nisu pričali srpski od 1820. Pa onda se plašila i da vi naučite da govorite srpski, da ne biste bili upadljivi ba, u, u tom trenutku. Ba, na tom vremenu moj otac je bio jedan od glavnih protivnika mm -hmm. uh, Tita i svoje diktatura. I um, bili su nekoliko atentata protiv njega. I moja majka je insistirala da ako oni bi stigli da ga ubi, da bar da ja ne pričam srpski, oni bi ostavili mene živ. I tako oni su dogovorili da John će odlučiti sam da ili da uči srpski kasnije u životu ili uopće da zaboravi i da bude kanađanin i da, da se se asimilirati. Ali srpski gen je kod vas, ove čas vi ste vi stvarno sjajno govorite srpski. Izgleda. Da, za razliku od nekih ljudi koji su Dugu u Srbiji, kažu da su Srbi velike, a u stvari ne znam da govore srpski dobro. Pa, ja neću ne znam sada ja. ja. neću sada ja, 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 da imenujem krenem koje. <laughs> sada, krenem sada reč po reč da naučim srpski. Ali dobro, ali... dobro vam ide, razumemo vas. Dobro, dobro. To prvi korak. Naravno. E sad, ono što je zanimljivo isto kao tema, jeste kako vi gledate recimo na na ove takozvane autošovinisti, na ljude koji se stide što su Srbi. Eto, naspram ljudi koji, evo, kao vi se ponose što su Srbi, pa i ljudi koji su voljeli Srbiju, oni su bili Srbi pa... kao što je bio Maksim Gorki, ne znam, Petar Hanke, Archibald Rajs. Imali smo da, mi koji je volio Srbe. Da, ima mnogo, mnogo više, Ali, kažem sad imam, pada na pamet od tih znamenitih ličnosti. Imam znameni, kineskih ko, ko, ko poštoju mm -hmm. Srbi više nego Kina. Eh. Imam i japanski Uh, Japanci, tamo sam dosta dugo vremena živeo, imam japanski prijatelje koji bi volili biti Srbi. I uh, uh, bilo gde u Japan, kada sam rekao da sam od srpske korene, mm -hmm. Japanci su odmah poštovali i su rekli, a, ako ste vi Srbin, mi možemo nešto uraditi zajedno i to je, to se retko čuje u Severna Amerika. Na opačke u Severna Amerika ako kaže si Srbin, o, ok, dobro, doviđenja. čao, vidimo se sutra ili kasnije. A zašto? Ba, zato Mislim, što šta je bio stalna demonizacija e. Srba u Severna Amerika od 90. -ti. Od početkom 90. kad su odlučili i u Nemačkoj, i u Engleskoj, i u Washington da ruši Jugoslavija, kad hoćeš nešto rušiti, treba demonizovati svi ko pripadna ta država. To znači Jugoslavija bio o, loš a, i Srbi kao najveći narod u Jugoslavije treba da bude demonizovani kao vođa neka loša vrsta država i kompletan ideja da južni Sloveni bi se družili, da radi zajedno je, pa je to bio je jedan uh, kompletno projekt. blokiran. Da, to je jedan projekat koji Zapad negdje i sada pokušava ovdje da ove, instalira direktno u To je, je Rimokatolička crkva, mm -hmm. uh, tajna servisa uh, Nemačkoj, mm -hmm. engleska tajna servisa i američka vlada. I oni su stvorili neka sant, ja bih rekao centralna komand da blokira bilo koji pozitivna vesti o Srbima i Jugoslavija. Mm -hmm. U jedan odličan primjer. I zimski i letni olimpijad u Severna Amerika od uh, početak 90 nikada nisi mogao da vidi ulaz do Olympic stadion jugoslovenska ekipa. Na sva kanala, to znači stotine kanale, televizijska kanale, su bili reklame kad ulazi jugoslovenska reprezentacija. Kako je to? Svaka druga država ko dolazi bi imali polovine svoj ulazka a poslije toga reklame ali pre što dolazi Jugoslavija do odma poslije dolazak Jugoslavije to znači tri olimpijada dva puta zimska i jedan put glavna olimpijad niko nije video Jugoslavija do uđe u stadion namjerno i upoznao sam neki uh, drugi novinari kad sam bio u New York, koji su meni direktno rekli pa mi smo dobili nalog da bilo kada se pojavi Jugoslavija, to se skloni, to se blokira za reklame i ako oni dobiju medalje... Znači, da se jednostavno da biće, kao Ako Srbin u tom, tom vremenu bio jugoslavin ako, ako bi... Izvini. Ako ako bi dobili nagradu, snimili bi i zlatno i srebre, a ne taj treći ako, ako je Jugosloven dobio. To je bio nalog od direktora. A to dolazi od glavna redakcija, ne lokalne redakcije. To znači, kad imaš uh, 150, uh, uh, mi kažemo, affiliated stations, povezana stanica, dolazi od centralne redakcije da ne pokaže Jugoslavija. To znači oni su već birali uništavanje Jugoslavije krajem 80-ti. Tako i to ne prestaje ni danas, nažalost, sada pokušavaju da ubiju sav nacionalni identitet u Srbiji, ali naravno preko svojih ove ljudi, da kako je to Dragoš zvao korisnim idiotima koji rade ovdje za o, tu jeste, stvar. jeste, pa evo, da kažemo, Dragoš Kalajić je da, on sve to previđao. Predvide, tako je, objasnio je sve za narednih sto godina. Sve je godina, to u mi, mi, se smo, uh, mi smo, se, se upoznali u 90 i tri, četiri puta smo dugo priča imali o šta se očekuje nama. I on je bio upravo na svakom tačku. Da, o američkom zlu je govorio, tako je to nazivao. I kako vi mislite, evo iz ovoj perspektive, sada kada njegove reči, koliko su se obistinile, to je prosto neverovatno kakav je on vizionar bio. Šta vi mislite, kaj, šta nas no, dalje čeka u Ne treba da bude toliko vizionar, samo treba da se brani od propaganda. Da. demonizacija. I onda su ga zvali On je on mogao da ima svoj stav, prethodni stav, i da ga čuva. Zato što ako kreneš kao običan čovjek, normalan, otvorena, mozga i tako dalje, oni hoće da to ucepa. Da ne možeš da se sam sebe odlučiti šta vi mislite o nešto. Da, da daju samo jedna opcija kako treba da razmišljiš o Jugoslavija, Srba, Beograd i sve drugo i Tako. Milošević i sve. Tako ali ovdje nažalost ovi ovaj, neki ljudi rade potpuno suprotnu stvar. Kako se zaštititi ano, vi ste, od tog štetnog utjecaja? Uh, vi ste pitali. Stari to mi je, to mi je o, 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 bitno ovaj, da. ovaj autošovinizam. I to naravno sve to hajde, ima veze sa što prvo da kažemo nešto o tome. Ja bih rekao da sam mržnje, autošovinizam je nenormalan stvar. Mhm. Uh -huh običan čovjek voli svoj narod, svoj familija, svoj uh, uh, komšilog, sve oni za koga se je odrastao. To znači, prvo, nenormalan. Ako hoćeš uh, da stižeš do neke nenormalne vrste mišljenja, treba da ima neke dobro razloga. Običan Srbin to nema. Znači, treba da bude izuzetak. Ili je on uh, politički kompletno protiv sistemu, ili je on uh, protiv ideja Srbstvo i Srbiju. Ima dosta bivše Jugosloveni koji su mrzili Srbiju, ali su bili pošteni da su Jugosloveni. A to je bio... Uh, jedan od nekoliko proizvoda uh, komunizam gde su gurali gore jugoslovenska identitet a smanjili su srpski identitet namerno zato što uh, Jugoslavija je stvoren na kamen i, i, i temelj kraljevina Srbija i kad, kad povezeš jugoslovenski identitet za Srbiju, treba da povezeš za stvorenje prva Jugoslavija. A prva Jugoslavija je stvoren pod monarhijom. To znači, Eko. nećemo tih korene da objavimo, mi pričamo o današnje nova Jugoslavija, što je Tito stvorio po, po silom, naravno, stigao na Beograd. Nije stigao na Beograd kao dobrodošli, nego je stigao uh, u, u Beograd na sovjetske tankove. Bez sovjetske snage ne bi ikada mogao duđe u Beograd. Ne zato što oni su bili nacista zato što je već bio otpor, već je bio uh, uh, jugoslovenska vojska u Otačbini, su, koji su već borili četiri godine. Nego ljudi su vidjeli komunizam i nacizam kao dva vrsta totalitarianizam. I običan Srbin je uvek bio protiv totalitarianizam. I dosta Srbe su bili protiv diktatura kralja Aleksandra, što je on uvodio posle uh, uh, nemir između Hrvata i drugih Uh, drugi specifično Srba u Jugoslaviji, u Kraljevinu Jugoslavija. To znači ja vidim komunizam i nacizam kao dva vrsta totalitarianizam što i jedna i druga protiv demokratija. I evo, a, a sve zbog toga, da kažem, zapadnog utjecaja, od čega smo i krenuli da pričamo. I sad meni auto je... Autošovinizam. ljudi koji mrze... To je prva ljudi politička mrze, baza, je, a drugo Srbi, imaš a mrze i, Srbi, imamo... i minoriteti, ko živi u Srbiju, uh -huh. Ko ne bi volio živjeti u Srbiji? Ima Sada sada sad mislim da situacija u Vojvodini je mnogo drugačija nego u drugom svjetskom ratu su bili masaker Srba od strane Mađara. Kad je mađarska vlada bila fašistička vlada, toši su ubili su stotine i hiljade Srba u Vojvodini imali smo u južni deo uh, Srbiju, mi smo imali velika Albanija, gde su ubili dosta stotine i Srba, samo zato što su bili Srba. Imali smo uh, dosta velika deo uh, sadašnje, današnje Srbije, koji je bio pod kontrolom NDH, gde su ubili koliko Srba, mi ne znamo do sada koliko su bili, ali stotine hiljade i ako su tih ljudi poslije rata dalje bili i u Jugoslaviju i u Republika Srbije znači da ima jedna baza pokvarena truljena deo narod ko mrzi država i mrzi svoj uh, komšije samo zato što su bili Srba to smo vidjeli sada posle 80 godina prestanka čutanja na Jasenovac i da, da, konačna i... priča o tome i ta cenzura u Americi gdje nije dozvoljeno da se film prikaže. Znači, ponovo, demonizovanje je, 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 i predstavljanje Srba kao do... zločinaca i u kulturi tri, i svuda. četiri struja protiv priče o Jasenovcu. Kad sam došao ovdje uh, da živim u 2008. Prvi stvar što sam uradio, ja sam mm -hmm. registrirovao udruženje građana mm -hmm. Jasenovac memorialni centar mm -hmm. u Beogradu. Mm -hmm. e, to je sestra organizacija za Jasenovac Research Institute u New York, gdje sam član odgovorni odbor. Um, dve organizacije su radili zajedno. Intervjuisali smo neki više nego 50 preživalaca Jasenovcu mm -hmm. i mi smo to snimku čuvali, za istoriju, da ljudi može da čuje lično šta su oni doživjeli. I uh, ja sam dobio ime John na engleskom, što, što znači Jovan, po starije brat moga deda, Jovan Bosnić, koji je ubijen u Jadovno, prešto su izgradili Jesenovac. Oni su ubili neki 4000 i više Srba, bacili su u jamu tamo, Uh, u Jadovno i tako ja sam lično povezan za seo uh, genocid protiv Srba u drugom srpskom ratu Z ne samo zato što sam dobio ime od jedan od prvi uh, uh, žrtvu od tog genocid, nego u našom familijom Posnića više nego sto ljudi su ubijeni pod kontrolom NDH i njihove uh, muslimanske saradnjici. Evo pomenuli smo, da kažem, Jasenovac, evo vi ste sad objasnili taj istorijski osvrt, ali imamo isti slučaj sa Srebrenicom, sa onom pričom o nekakvom genocidu da, koji nije bio, pa onda imamo i film koji dobija sva priznanja svuda. Da. E, imate e, Jasenovac koji ne e, daju, pa je to odličan paralelo. Jasenovac, neće niko pričati o tome mm -hmm. I, i ima jedna, ja bi e, rekao, rimokatolička vatikanska struje ko hoće da sve to negirati i smanjiti. i oni su pravili o, o srebrenice što nije bio genocid ja to javno kažem to nije bio nikakav genocid ako su ajde logično da pričamo ako hoću raditi genocid prvi ljudi ko su ubijeni to su žene da ne može rastati dalje deca svi žene su stavljene na strane. Žene nisu bili ubijani. Ako su volili genesi da uraditi, žene treba se svi ubiti. Drugo, djece su ostavljeni na stranu. Ni, ni jedna djeta nije ubijan u Srebrenici. U Jasanovac, u toj kompleks nekoliko smrtne logore smrta, bio je specifičan logor da ubi djecu bio je specifičan logar gdje su žene bili ubijani. Da. I tako dalje. To znači, po definiciji genocid, Srebrenica ne može da bude kvalifikovan kvali kao genocid i Jasenovac je standardne, direktna definicija o genocid. I da, da koristi Srebrenica u istom frazu Jasenovcu, kao slučaj genocid, je pokušaj od strane srbomrsci da pravi relativizacija 8 ili sedam ili šest armirana vojnici koji su ubili najmanje tri hiljada neki 400 srba oko Srebrenica ko su borili u šumu da i dalje boriti protiv srba i, i, I ko nikad nisu predali, oni, oni su borili do smrti zato što su bili ekstremni džihadista ko su dali svoj život za svoj džihad. To je njihova odluka. Ali kad, kad prolaziš preko srpska teritorija armiran u, i u uniforme, hoćeš borba, dobit ćeš borba. To je rat to nije igra. I zašto su pobegli? Mi sve to znamo. Oni ko su pobegli, ovi 7 do 10 hiljada armirana vojnici i terorista, oni su pobegli zato što su se plašili da familije ko su preživili njihov rušenje selo oko Srebrenice, njihov silovanje njihove žene i ubijanje njihove žene i deca, da oni bi te gledali lice do lice, da bi bilo ubijeni, da ne bi dobili nikakav, uh, uh, ajde da, da pravimo neki uh, suđenje i tako dalje. To je jedan od najgore uh, aspekta od uh, građanski rat Nešto slično se desilo i na pijaci Markale. Evo sad dok pričate, to mi pada na pamet u Sarajevu. Znači potpuno ja po istom bio, modelu. Ja sam bio tamo na Markale, ja sam sve je gledao gdje je bila ta bomba ja sam vidio kako bi to, to bomba stiže tamo <coughs> Bila je priče da Srbi su to radili naravno zato i kažem da <laughs> zato i kažem neki model o, samo rekli su u, u da drugim. Srbi su bacili ne, neki, neki granate i tako dalje od zid do mesto, gdje je eksplodirao je nekoliko metara ako si završio prvi čas engineering znaš da nema šans da to može proći pola kilometara ili kilometar i po ovako i sve odjedno da pade tu to, tra, to se zove na engleskom trajectory ne znam kako to se kaže na srpskom ali ako bacaš bilo koje granate ili bombe, i on ide ovako. Ne ovako. Dobro, i to po Bazit, tim proračunima i, i, može i, da se jasno ovaj video sad... I, i uh, eksperte od uh, ujedinjena nacija mm -hmm. i od UNPROFOR je pra, su pravili svoj report gdje su rekli da je nemoguće da srbi to su, da su to uradili. To znači, najekstremne element. U muslimanska džihadistička vojska su ubili svoj narod namjerno za CNN kamere da može prezentovati ti i ja kao ubice. Ništa drugo. Tako je i onda smo imali i 99-u, pa da sad... Pa zato što, što oni, na su, to. oni su znali da ne bi imali nikakav šans da pobedi u rad protiv Srba da svoj narod nisu bili za rat, samo najekstremni deo mm -hmm. uh, muslimana su bili za rat, ja bih rekao manje nego 10%, mm -hmm. i da forsira svoj ljudi da bori protiv Srba i, i poslije toga protiv Hrvata, zato što oni su borili između sebe i ubili sebe, uh, oni su trebali izgraditi mržnju, što nije postala pre, mm -hmm. i Razlog. Mržnju praviš za propaganda, a razlog ubiš nekoliko stotine svoj ljudi kaže da Srbi su to uradili i imaš razlog za revanš a, i, i da napad protiv Srba. No, jasno, to je jedan ovako bržljivo rađen socijalni inženjering kako ne, bih ne, rekla, ove ne, sejanje ne, mržnje, koje ne prestaje ni danas. Procedura, da. standardna uh, ratna propaganda da pravi mržnju mm -hmm. i uh, za koga to uh, je to um, um, važno? Oni ko su sada koloniz kolonizirali Bosna, Hrvatska, Slovenija i sada i do sada, sko skoro, Crna Gora. To znači Nemačka, malo Italija, Englezi, Amerikanci, su pravili rat između naivne populacija ko su samo pratili svoje vođe. Ja bih rekao da Izetbegović je bio Izetbegović je bio od svi vođe u tom ratu zato što Izetbegović je direktno rekao ovo je neka vrsta džihad, otišao do je Meka, otišao do Saudi Arabija, otišao do Iran, Dovedi, dovedio je strani uh, terorista da radi za njegova strana I, i oni ko su doveden ovde da nas ubi, su samo čuli šta je on rekao, što su sve bili lažove. To znači, doveo je ekstremista od druga zemlja da ubi Srba po lažne propaganda protiv Srba. I sada Srbija ima dobra relacija za Iran, dobra relacija za druga zemlje, ko su malo po malo vidjeli da su bili iskorišteni od strane Amerikanci. I možemo li se mi zaštititi od tog štetnog utjeca i može li ta pr propaganda u nekom trenutku da prestane ili nema od toga? Ja mislim da, da samo lične, lične, uh, lične kontakte reši loše propaganda. Ja mm -hmm. sada, kao primjer, ja sam novinar mm -hmm. i bio sam neki 70 puta na RT. Bio sam na kineska televizija, na japanskom televizijom, u neki afričke televizija i sada ja sam već više nego 60 šest, ili do, puta bio na iranska televizija Iranian Press TV. Ja sam stalno tao kao komentator. Oni znaju da sam Srbin. Oni me lično poštuje ja, sam zato što naših ljudi ja, ja sam bio na teren gdje ste vaši ljudi je. bili a vi niste znali za koga boriš protiv koga boriš kao kad ljudi pričaju o Kosovu, oni nikada nisu otišli tamo. Da, ovo, da. To je vrlo nezahvalno. Inače, da. ljudi vam pišu ovako komentare. Vi, pretpostavljamo, se čitali na ja društvenim mrežama. Su vam zahvalni što branite srpske interese. Da. Jer to je da. redkost danas S, uh, uh, u svom mulju autošovinizma. Vreme i bistra informacije reši lažne propagande. Ja na tom sme radim mm -hmm. već od mm -hmm. 90. Ja sam bio u Kanadi, mm -hmm. vidio sam demonizacija Srba, i zato što sam predhodni bio studentski aktivist. I jedna mala vrste, slična propaganda se radi od vlada, policije i sve deo sisteme protiv studentskih aktivista. I ja sam vidio to povećan po pet hiljara puta protiv Srba i vidio sam ista vrsta propaganda, ista vrsta laže. To treba se spreći toliko mogu. Hvala vam na tome. Evo, no, no, ja ime... radim za mene i za tebe, zajedno. <laughs> da, ne pa, ne treba za su... zavaljati. Ja <laughs> ali smo kolega, i ja kolege, ja bez, bez obzira da... <laughs> i živio sam u i oni kažu Are you a Bosnian Muslim? No, I'm not. Ja sam Bo Bosnian Serb. Mm -hmm. O, Mladić, Karadžić. Znam general Mladić, lično. Nije taj što ti misliš. Znam predsjednik Karadžić, lično nije taj što ste vi čuli od lažne američke demonizacija. Sva aktore u tom regionu ja sam lično upoznao, lično sam intervjuisao, lično sada branim od iskustvo o šta sam lično video na teren. To je negdje i general Mladić rekao povodom ove sramne presude ove, njemu da će mnogo godina nakon ove, njegove smrti ljudi, Ta, to tek prvo, kada njega to, više ne bude bilo znati. To nije nikakav sud u, u, u Hag. Ovaj speci, specijalna tribunalna samo za Mislim. Srba u suštine. I uh, to je kao uh, poslednji reč o rat. Oni hoće da zatvori knjigu kao da poslednji reč Srba je loš, svi drugi dobro. Kao uh, um, um, kako se kaže na, na srpskom Animal Farm od George Orwell. Mm -hmm. Da, da, životi sa Četiri noga dobro, dva noga loš, a posle toga malo četiri noga loš, a, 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 dva noga bolje. A, a sve ovako ušuškano 1984. Da, jeste, jeste. povezan da, je direktno. Naravno. Važno je da, da se setimo. Da, i, i ja bih rekao 99.9% Srba ne znaju da, uh, uh, kako se kaže, introduction, pr, u, uvjed, uvjed, uvod, uvod, uvod na knjigu, da. životinska farm, od strane Orwell je bio senzorišan. Od strane engleska vlada. Zašto? Zato što Orwell kad je ja napisao uvod, je rekao laže što dominiraju politiku, meseti na najvećom lažom u ovom drugom svjetskom ratu, gdje su promenili narodne otpor protiv fašizam, Jugoslovenska vojska u Otačpini, pod generalom Dražom Ihajlovićom na fašistička kolaboratora menjali su istinu da oni dovedi status kao kolaborator i bandit ko se zvao Tito da stavi njega kao heroj. A to George Orwell je napisao u svoga knjigu i englezi su to brišali zato što su radili da Tito se odvoje se od Sovjetski savez da bude engleski saradnik. A mi smo samo mirno čitali ne znajući šta sve stoji ba, kao pozadnje. Da to se ne zna ovdje u Srbiji. Nismo ni sanjali da ćemo to doživjeti. To treba da bude štampan na srpskom i svaki đak u, u školi ko završi deseti razred treba da to čita. Okay, da, da to bude obavezna to, lektira. Ka, ka, da, da. Zato što treba da čita Animal Farm, uh -huh. Životinske uh -huh. farme, farm a sa originalne uvod što priča o nama i naše specifične lažne propaganda što su oni radili protiv nas da dovedi ovde komunizam za 70 godine. Jedna jeziva metafora. E, moram da vas pitam, ja bih voljela pričati sa vama o istoriji još kroz, ne znam, dva, tri sata naredna ali me kolege ovaj opominju da, da već moramo da, da ubrzamo. E, pitala bih Vazario Tinto. Rekli ste mi pre emisije da znate jako dobro šta radi ova e, kompanija. Rio Tinto je, je kompanija koja je bazične, nevrini. velika baza u Kanadi i kao kanadžanin znam po pamet da Rio Tinto je jedan od najprljeva, najkorumpirana, najkriminalna rudarska uh -huh. firma na planetu. Poznati su za mito, to može mm. biti razlog zašto su stigli ovde. Zato što A stigli su im... 2004. Ovaj... Pa, to znamo, glede, da, uh, bivša vlast. Predhodni vlast, demokratska stranka, tak, kaže, treba da kaže, takozvani uh -huh. demokratska stranka. Uh -huh. Dobro. Uh, taj demokratska stranka je sigurno uh, m, dobili ponudu da Rio Tinto dolazi ovde, da, da, da kopa rudar Jadarit uh, uh, ovde u Srbiju, a uh, ako bi trebao da kockam, ako bi ja trebao da kockam 100 euro ili 1000 euro, ja bi kockao da su dobili mito ovi ministarstva i sve od demokratske stranke. Kad su stigli na vlast, SNS, standardna politika kod Rio Tinto je da ponovi isti mito što su dali prethodni vlast to se radi u Indoneziji, u južni amerika u africi bilo gdje oni hoće da plati toliko treba da čuvaj svoje mesto zato što oni će da kopa ili zlato ili bilo šta da čuva za sebe više nego taj novac i uplativ je da plati neki 2-3 milijuna za 3-4 osobe ako izađeš za 50 ili 100 miliona u svoj džep. I, nažalost, moj iskustvo u ovoj državi je da i prethodni vlast, tako zvana, re, demokratska stranka i sadašnja vlast u SNS samo njemu služimo. SNS, samo njemu služimo, je to ista, ta, vrsta, tako ista vrsta ljudi. Uh, uh, ne kažem da svi su korumpirani, ali toliko velika broj ljudi u partijski sistem što imamo u ovoj državi su korumpirani da jako čovjek na vrh nije, lično, oni oko njega jesu a to treba se čisti pre što mi ćemo imati bilo koje bolje situacije ovdje u Srbiju. To je prvi obavez naš narod. E, zakon o ekspropriaciji pratili ste je vraćenu proceduru. E, e, sad zakon ćemo expri... vidjeti šta će dalje da se dešava, pošto će biti uključeni eksperti koji će o tome raspravljati. Pa mislite da bi... Ja, ja bih glasao to... protiv. Ja bih glasao mm -hmm. ne za referendum. Mm -hmm. a, mislim da bi bilo dobro da imamo sistem referendum ovdje u državi da se olakša referendum ja mislim da današnji zakon gdje je obavezno da 50% sve mogućih glasača telo treba da glasa je suviše veliki broj zato što to znači da jedna opozicija ako dolazi za glasanje 70% narod normalno, u bilo kojoj državi, 70% do 75%. Ako opozicija od taj 70, samo jedna trećina, recimo 75% od sveog ukupnog glasačka telo. Dobro. bi normalno otišli na, na izbor, na referendum. I ako 60, ako dva trećina su za nešto. I jedna trećina, 33%, su protiv. Mm -hmm. Bolje da oni pravi bojkot, zato što smanje se do 40, smanje se 75% po trećinu, stižeš do 50. Mm -hmm. Još jedan čovjek ko pravi bojkot, mm -hmm. a pada referendum, iako dva trećine su za, zato što ovi drugi ljudi pravi bojkot. Mm -hmm. To znači, bi bilo dobro da mi pričamo o neke druga vrste sistema ovdje. Znaš da u Australiji ne znam da li je dalje taj sistem u, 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 snaži, uh, uh, u snagu, uh, ali bilo je obavez da glasaš. Ako ne glasaš, imaš kaznu. Ako mi takva sistem bi stavili ovdje. Ili treba da glasaš, možeš da glasaš protiv ili za, ili da, da ruiniraš tvoj glas, mm -hmm. ili da patiš porez. Uh, ajde da kažemo porez za demokratija, 500 euro. Ako nećeš glasati, evo plati 500 euro, daj neko drugo da glasi, razumeš, da, daj, uh, o, o, o. o ostala naroda da, da odlučiti. Da, ti Americi nije ništa, to je ovdje. <laughs> ne, ne, ne ovde 500 ono. bi bilo dosta da ljudi bi došli da glasati. A je, a, i, i ne ne razumem zašto ljudi su spremni da pravi manifestacija mjesecima ili nedjelje na red. 100.000 ljudi ili 150.000 ljudi može praviti manifestaciju, ali dosta njima neće glasati. Glasanje je tvoj moć. Kad, kad ne koristiš svoj glas, to znači ti cepaš tvoje lične ruke u demokratiju. To znači neka kombinacija kazna ili porez. O, nećeš da glasaš. Evo, po samo plati kaznu 500, porez, porez, de, porez, demokratija. Plati 500 ERA, ne treba da dođeš da glasaš bi bilo drugačija, a svi bi bilo više uključeni u odluke u ovo državi, a više su narod uključen, više misli na koji su rezultate ovaj politika. A više su ljudi razmišli šta će se dešavati ako mi to uradimo, više imamo prava demokratija. Prava demokratija bi stigla do bolje vrste život, bolje vrste odluke, a bolje vrste vladajući klasa i grupa. Ja ne vidim nešto loš tamo. Dobro, vidjet ćemo, naravno vidjet ćemo kako će biti iskod referenduma, pričat ćemo i nakon toga. I za kraj ću samo da vas pitam ovaj, kako da se Srbija oporavi kad je o privredi, posebno o poljoprivredi, vi imate odlične ovaj, savjete za to. I da li vi razgovarate sa nekim, recimo, o potencijalnim investitorima, kad ste po svetu, hoće da dođu, pošto imam, vi ste i za to ovaj, imam ljudi ovako čoveka. Imam mislim, Srba u Kanadi koji imaju... Desetina milijona koji bi voljeli ko lično uložiti, u Srbiju. uložiti mm -hmm. u Srbiju. Ali sada oni to uloži u Makedoniji. Zato što konot, ja, naše tradicionalna proizvod od poljoprivrede u ovoj državi, gdje je bio svetski burs, centar u Srbiji, Svetski burs konopje je bio u Srbiji. Ne u New York, ne u Londonu, ne u Parizu, nego ovdje u Srbiji. Svetski standard za koliko košta konopje, koliko to košta, je bila ovdje. Pre drugom svjetskom ratu. Tito je došao na vlast. Jeste. Ja bih rekao da svaki Srbin ima neki roditelj ili uh, rođak ili daleko prijatelj ko zna, ko seti, da svi Srbi, specifično u Vojvodini, a i druge deo Srbiju, su sejali konopje, su koristili konopje za, za različite vrste proizvod, za tekstil, za kanap, za, dru, za gorivo, a sada, od 90. oni su naučili i istraživali su da postoji neki sastav unutra, okay. specifično kanabidiol, CBD, okay. koji ima medicinska i zdravstveni da, korist. Svrke, što se prodaje svugde u planetu. Pa sam kad je o malignim oboljenjima, čini se pa su to, se ljudi i uh, ima, ima u Amerika i u Kanadi 57 bolove za koga možeš dobiti recept. Mm od vlada ili od privatne doktor za kanabis, za lečenje tih bolove. Um, poslednici, negativne poslednici, nula. Svaka druge vrste uh, lek proizvedeno od farmakološka mafija ima poslednice, ima loše efekata, ali konoplje, specifično od CBD, ne pričam o cikotropične efekata od THC, mm -hmm. što je veće nivo u marivona, što je neka druga sestra bilke od obične konoplja. Pričam od CBD, što nema nikakav cikotropične efekat. Šta su razlike između cikotropične i, um, i um, Čekaj, ima dva reći na engleskom. <laughs> ja ne mogu pomoći, da razumijem da, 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 to. <laughs> je psikotropična, je, mm -hmm. to je efekt THC, mm -hmm. kao efekat alkohol. Dobro. Ako se napiješ, ne možeš da se sam sebe kontrolisati. Mm -hmm. To se zove cikotropična efekt. THC, THC ima taj efekat. to je to je jedna dela konoplje koje ima više nivo THC. Kao alkohol ima efekat cikotropična. Drugi ekstrakt, CBD, nema nikakav cikotropična efekat. Možeš dobiti eh, CBD, na ulja ili da ga pušiš i samo to te smiri. To smanje bol, to se koristi za artritis, to se koristi za bol na glavu, to se koristi za sve vrste bolove za mišiće i tako dalje. Osim u Srbiju. Ali oni su Bio sam juče na neke druge televizije, sedio pored mene direktor Dom zdravlje. Ja sam rekao, ja sam pitao njemu. Uh, da li ste vi protiv korišćavanje konopje u ovoj državi, kanabis lek u ovoj državi? On je rekao, ja sam protiv, do kada sam ja živ, ja sam protiv. Ja sam rekao, da li si ikara probao? Ne. Da li si ikada istraživio? Ne. Da li si protiv ispitavanje? konopje kao lek. Jesam. Ja ja sam protiv ispitavanja. Ja sam rekao, zašto? Nema razlog. Samo do kada ja sam živ, ja sam protiv. Takve vrste ljudi treba daju ostavku. Zato što nisu ha. naučnici i nisu ni doktore. Zato što stotina hiljada ljudi u Amerika i Kanada se leči i ima normalna života za CBD suplement da ih pomože da radi, da hode, da živi. Znači... I oni koji ima epilepsije, može skroz normalno život živjeti bez tresanje, bez napada od CBD ekstrakt. Dobro, znači za sada ne postoji volja da se dakle u Srbiji ovaj, ne, napravi ja, ne, jedna Ja taka... ne razumem. Ako neko dolazi do mene i kaže, John, imam neki ideja da ovo može nešto dobro uradi. Ja bi rekao, ok, da li da li, da li, je to ispitivanje? Jeste. 5000 istraživanje i ispita, ispitivanje u Amerika, Kanada, Francuskoj, Engleskoj, Nemačkoj, Holandija, Italija su dokazali svako, ni jedan nije bio protiv, da CBD nema nikakav psikotropična efekat i ima puno vrste... Dobro, naravno, sve se to ispita, nije to ništa. je ovaj. uloži se ovo državi, ispitivanje ovo i to je to. državi. Dobro, možda ćete ne, će nekom dati kad, kad ideju sada. Kad vi vozite sada... auto i vidiš neki far iza, iza sebe, Ej, prebliži brzo, normalno izgledaš u ogledalo da vidi da li je to problem. Ovi naši naučnici i naše doktore neće ni gledati na ogledalo. Da vidi šta je. Ако така да ви незате како е тоа српски менталитет, знаго. Дагу... Не, не, они не знаат да вози. Ни живот, ни медицине, ни кола. Hvala vam puno što ste bili moj gost. bilo mi jako zanimljivo ovako ste smo čuli i neke teme iz istorije i ove vaše ideje oko oporavka srpske privrede. Ja mislim možda će neko o i dočujeva. Je možda će ja neko, da, vi toliko pričate o tome, ja, ja na kraju ćete ih ubediti. Glede, glede, ja sam radio diplomatije između Japan i Rusije. Ja, oni su bili u stanju ratu. Otišao sam u Rusije, pravio sam strateški konferenci između Japan i Rusije kad su bili u stanju rat 70 godine. Mm -hmm. Ovdje, ja samo tražim da neko naučnik, doktor, sedi ispitivati nešto, daj rezultat, kaže ovo je opasno, ovo nije opasno. Da, ne. Radi svoj posao. Zašto ste vi plaćeni? Ako ne radiš ništa. Um, Izvinjam se, ali... Ne, ne, ja, ja, ja samo ja, ja, ja kažem, ja sam možda će neko prosto čuti. Mi ne gradimo zgrade dok kada smo preverili da li će da stoji ili da padne mi imamo pravo kao Srbi u našom državu gdje imamo najbolje lekove što postoji ako imamo bilo koje medicinske probleme. Mi problem. zaista imali najbolje lekare. Naši lekari su i u Americi. Jeste, čuveni, otišli, to su u nemačke, da, da kažemo, otišli su da otišli su u Amerika. Otišli su gdje može daju recept konoke, CBD za bilo koga osim Srbi u Srbiji. Hvala što što ste bili moji gosti. Vidimo se naravno ponovo sa nekim novim Bilo temama. Bilo kada, samo za ovi. Dogovoreno. <laughs> hvala. Poštovani gledovci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno večer.